Dobrodošli u modul 6 našeg tečaja FAMS, koji se fokusira na vještine vođenja za trenere. Ovaj modul osmišljen je kako bi vam pomogao uspostaviti snažnu prisutnost vodstva. Bilo da govorite o izvršnom direktoru, menadžeru, sportskom treneru ili učitelju, vodstvo je vođenje i utjecaj na rezultate, omogućavanje grupama ljudi da rade zajedno kako bi postigli ono što ne bi mogli radeći pojedinačno. U tom smislu, vodstvo je nešto što radite, a ne nešto što jeste. Ovaj tečaj sastoji se od 3 detaljna videa i 6 interaktivnih vježbi koje prodiru vodstvo u sportu. Svaki video uključuje praktične aktivnosti i imat ćete pristup dragocjenoj biblioteci izvora koji će podržati vaše buduće aktivnosti. Potiču vas da vodite bilješke, pozirate lekciju i provedete vlastito neovisno istraživanje kako biste poboljšali vlastito učenje. Istraživat ćete niz ponašanja koja se koriste da pomognu ljudima da usklade svoj zajednički smjer, da izvrše strateške planove i da stalno obnavljaju sportsku organizaciju. U ovom modulu istražit ćemo karakteristike vođe i različite vrste vodstva te kako su vještine vodstva ključne za učinkovitu komunikaciju i upravljanje sukobima. Sada je dobro vrijeme da razmislite o svojim individualnim pristupima vodstvu i kako možete učiti od drugih. Ovaj modul posvećen je istraživanju mnogih definicija vodstva. Ono najvažnije, na što mislite kada govorite o liderima i vodstvu, te kako vodite sebe i druge. U modulu 6 pružit ćemo temeljno razumijevanje načela i praksi vodstva u kontekstu sporta. Razumjet ćete teorije vodstva, uloge i odgovornosti sportskog voditelja, kako razviti vještine vođenja, etičko odlučivanje, utjecaj kulture i različitosti, liderstvo u različitim sportskim kontekstima, praktična primjena i studije slučaja, samoprocjena i osobni razvoj. Do kraja modula trebali biste dobro razumjeti što je potrebno da biste bili učinkoviti vođa u domeni sporta, zajedno s praktičnim vještinama i strategijama koje se mogu primijeniti u sportskim okruženjima u stvarnom svijetu. Započnimo tako da ovdje zaustavimo video i ocijenimo vlastito znanje o sportskom vodstvu, etici i profesionalizmu, kritičkom razmišljanju i komunikaciji na ljestvici od 1 do 6. 1. Imam vrlo malo ili nimalo razumijevanja ili sposobnosti u ovom području. 2. Imam ograničeno razumijevanje i trudim se primijeniti to znanje. 3. Imam osnovno razumijevanje i to znanje mogu primijeniti uz određene poteškoće. 4. Dobro razumijem i mogu kompetentno primijeniti ovo znanje. 5. Vrlo dobro razumijem i mogu učinkovito primijeniti to znanje. 6. Imam izvrsno razumijevanje i mogu primijeniti ovo znanje s visokim stupnjem kompetencije i uvida. Znam učinkovite strategije za motiviranje momčadi nakon niza poraza. Razumijem važnost integriteta u vodstvu i mogu ga pokazati u postupcima i odlukama. Mogu učinkovito identificirati i riješiti probleme koji utječu na učinak tima, uzimajući u obzir vanjske čimbenike. Vješt sam u pružanju konstruktivnih povratnih informacija za poboljšanje individualne i timske izvedbe. Liderstvo je opisano kao fenomen o kojem se najviše raspravlja i najmanje se razumije. To se dijelom može pripisati činjenici da ne postoji opće prihvaćena definicija. Vodstvo je sposobnost vođenja, utjecaja i inspiriranja pojedinaca ili grupa prema postizanju ciljeva. Učinkovito vodstvo uključuje postavljanje jasne vizije, njezino učinkovito komuniciranje i motiviranje drugih da se angažiraju i posvete ovoj viziji. Lideri također moraju poticati pozitivno i produktivno okruženje, pokazati integritet i donositi informirane odluke kako bi se snašli u izazovima i prilikama. U biti, vodstvo je vođenje drugih prema uspjehu uz istovremeno njegovanje okruženja koje potiče rast, suradnju i izvrsnost. U suštini, korisno je započeti s definicijom vodstva koja ga odvaja od drugih stvari kako bismo imali zajednički jezik i razumijevanje iz kojeg možemo krenuti naprijed. Možemo reći da je vodstvo proces vođa koji smisleno i postupno surađuju s članovima tima kako bi ostvarili zajedničku viziju. Proces znači da to nije samo pozicija ili odnos, vođe i članovi tima koji imaju različite uloge, ali možda zapravo ništa ne rade, već dvosmjerna, stalna interakcija koja nužno uključuje vođe i članove tima koji rade zajedno. Suradnja znači da članovi tima dobrovoljno i smisleno doprinose, oni se ne tretiraju samo kao sljedbenici ili se potpuno zanemaruju govoreći samo o vođi. Progresivno, taj napredak se ostvaruje prema zajedničkoj viziji kao rezultat strategije.
Zajednička vizija znači da vodstvo nužno uključuje promjenu. Menadžment, nasuprot tome, znači učiniti trenutnu situaciju učinkovitijom, dok je vodstvo postizanje nečeg novog, mijenjanje vlastite okoline i rast zajedno u isto vrijeme. Teorije vodstva pružaju širok raspon perspektiva o tome što čini učinkovito vodstvo, naglašavajući različite čimbenike kao što su osobine, ponašanja, odnosi, kontekst i potrebe sljedbenika. Razumijevanje ovih teorija može pomoći vođama da prilagode svoje pristupe različitim situacijama i izazovima. Upoznajmo se s 10 dobro poznatih teorija vodstva, od kojih svaka nudi jedinstvene perspektive o tome kako se učinkovito vodstvo može razumjeti i prakticirati. Prva teorija velikog čovjeka. Ova teorija sugerira da se veliki vođe rađaju s inherentnim osobinama koje ih čine učinkovitima. Pretpostavlja se da su kvalitete vodstva urođene i da će veliki lideri prirodno postati lideri kada je to potrebno. Liderstvo je urođeno i temelji se na osobinama s kojima se rađa. Druga teorija osobina. Slično teoriji velikog čovjeka, teorija osobina usredotočuje se na prepoznavanje specifičnih kvaliteta ili karakteristika koje posjeduju učinkoviti vođe. Ove osobine mogu uključivati inteligenciju, asertivnost i karizmu. Učinkovito vodstvo je rezultat specifičnih, prepoznatljivih osobina. Treća teorija ponašanja. Ova teorija sugerira da se vodstvo temelji na ponašanju koje se može naučiti, a ne na inherentnim osobinama. Naglašava da se uspješno vodstvo može naučiti kroz obuku i razvoj. Liderstvo se temelji na naučenim ponašanjima. Četvrta teorija kontingencije. Teorija kontingencije tvrdi da učinkovitost vođe ovisi o tome koliko dobro njihov stil vođenja odgovara situaciji. Naglašava važnost konteksta i situacijskih čimbenika. Učinkovito vodstvo ovisi o usklađenosti stila vođe i situacije. Peta teorija situacijskog vodstva. Razvili su je Hersey i Blanchard. Ova teorija sugerira da učinkoviti vođe prilagođavaju svoj stil razini zrelosti svojih sljedbenika i specifičnostima zadatka. Lideri mogu dati više smjernica ili podrške, ovisno o situaciji. Stil vođenja treba prilagoditi situaciji i potrebama sljedbenika. Šesta teorija transformacijskog vodstva. Ova se teorija usredotočuje na to kako vođe mogu nadahnuti i motivirati sljedbenike da postignu izvanredne rezultate. Transformacijski lideri stvaraju značajne promjene baveći se višim potrebama sljedbenika i potičući osobni i profesionalni rast. Vodstvo koje transformira i motivira sljedbenike da nadmaše očekivanja. Sedma teorija transakcijskog vodstva. Ova se teorija usredotočuje na razmjenu između vođa i sljedbenika. Transakcijski vođe koriste nagrade i kazne kako bi motivirali sljedbenike, fokusirajući se na utvrđene zadatke i organizacijske ciljeve. Liderstvo temeljeno na sustavu nagrađivanja i kažnjavanja. Osma teorija vodstva sluge. Predložena od strane Roberta Greenleafa, ova teorija naglašava da je primarni cilj vođe služiti drugima. Vođe sluge daju prioritet potrebama svojih sljedbenika i pomažu im da se razviju i postignu najbolje što mogu. Vodstvo koje daje prednost služenju drugima. Deveta teorija razmjene voditelj-član, LMX. LMX teorija istražuje odnos između vođa i sljedbenika, predlažući da je učinkovito vodstvo rezultat visokokvalitetne razmjene. Lideri razvijaju bliskije odnose s nekim članovima, u grupi, i formalnije odnose s drugima, izvan grupe. Učinkovitost vodstva temelji se na kvaliteti odnosa vođa-sljedbenik. Deseta teorija puta cilja. Razvio ju je Robert House. Ova teorija sugerira da su vođe učinkovite kada pomažu sljedbenicima da postignu svoje ciljeve. Lideri bi trebali razjasniti put do cilja, ukloniti prepreke i pružiti podršku. Ovisno o situaciji i potrebama sljedbenika, mogu se koristiti različiti stilovi vodstva, usmjeravajuće, podržavajuće, participativno, orijentirano na postignuće. Lideri olakšavaju postizanje ciljeva pružanjem smjernica i podrške. Liderstvo kao proces u sportu uključuje vođenje i utjecaj na pojedince ili timove prema postizanju zajedničkih ciljeva i maksimiziranju učinka. To uključuje postavljanje jasne vizije, motiviranje sportaša, donošenje strateških odluka i njegovanje pozitivne timske kulture. Učinkovito sportsko vodstvo prilagođava se izazovima, potiče povjerenje i suradnju te kontinuirano razvija i pojedinačne sportaše i tim u cjelini, s ciljem održivog uspjeha na i izvan terena.
Sportski vođa postavlja i komunicira jasnu viziju i strateške ciljeve za tim, nadahnjujući i motivirajući sportaše da ih postignu. Oni pružaju tehničku obuku, taktičko vodstvo i osobno mentorstvo, potičući individualni i timski rast. Bitni su učinkovita komunikacija, donošenje odluka i uzorno ponašanje, kao i stvaranje pozitivnog i kohezivnog timskog okruženja. Vođa je odgovoran za razvoj programa treninga, praćenje učinka, davanje povratnih informacija i osiguravanje dobrobiti sportaša. Oni se bave logistikom, surađuju s dionicima, rješavaju sukobe, prilagođavaju se promjenama i pridržavaju se etičkih standarda kako bi uspješno vodili tim. Sportski čelnici ne samo da vode svoje timove do uspjeha kroz inspiraciju i motivaciju, već također ostavljaju trajan utjecaj na svoje zajednice i sam sport. Svladavaju izazove s prilagodljivošću i otpornošću, često inovirajući metode treninga i strategije igre. Osim svoje tehničke stručnosti, oni služe kao uzori za sportski duh i etičko ponašanje, utječući i na sportaše i navijače diljem svijeta. Učinkoviti lideri zagovaraju društvene ciljeve i rješavaju važna pitanja, koristeći svoju platformu za promicanje inkluzivnosti i unapređenje razvoja sporta. U konačnici, njihova sposobnost njegovanja pozitivne timske kulture i upravljanja pritiskom značajno pridonosi učinku i nasljeđu njihovog tima. Ovime završavamo našu prvu lekciju iz liderstva. Odvojite trenutak da razmislite o onome što ste naučili i sjetite se primjera iz sportskog konteksta u svojoj zemlji. Razmotrite sljedeća pitanja. Ako ste završili uvodni modul, od vas se već tražilo da definirate vodstvo. Je li se vaša definicija od tada promijenila? Ako je tako, koja je vaša nova definicija? Google definicije vodstva. Ako vam se neki više sviđa od vašeg, zašto mislite da je taj najbolji? Definirajte vođu i sljedbenika svojim riječima. Razmotrite kako se vodstvo razlikuje od upravljanja, timskog rada i moći. Nemojte se ustručavati pregledavati vijesti i tražiti najbolje primjere iz prakse u sportskom vodstvu. Do sljedećeg puta.